Drago Bojić je, uz to što mi je iznimno drag čovjek i mogu reći prijatelj, neko ko je pokušao pomicati granice mogućeg i zamislivog u Bosni i Hercegovini, to naravno i danas radi, samo sa puno nekako marginaliziranije pozicije na koju je natjera. Drago Bojić bio glavni urednik Svjetla riječi, jednog franjevačkog časopisa koji je u doba kad ga je on uređivao doista počeo razbijati neke barijere i granice, postavljati pitanja koja se u tim krugovima do tada nisu postavljala. Od tada do danas javno je prisutan na brojne načine u, što u medijima, što kroz svoje knjige, što kroz propovjedi u Jajcu, gdje je na kraju krajeva nekako i sklonjen iz Sarajeva, ako mogu to tako reći. I nažalost, istovremeno je Drago Bojić čovjek kojemu nije dano da do maksimuma razvije kapacitete intelektualne, pa i etičko-moralne koje on ima u sebi, koji mislim da bi bile vrlo korisne i za cijelu zemlju i društvo, ali i za zajednicu koju predstavlja i koje je dio. Negdje mislim da je Drago Bojić jedan od onih posljednjih, ne vjerujem da je posljednji, sigurno nije posljednji, ali jedan od malobrojnih i gotovo marginaliziranih sljedbenika onoga idealizma franjevaca Bosne i Srebrene, kakvi su u nekoj kolektivnoj memoriji ostali. Drago, nakon svih tih iskustava koja su bila i dobra i loša, sigurno imaš i neka dobra iskustva iz cijelog tog razdoblja, pa na kraju krajeva i prijatelja koji si stekao s vremenom i na neki način svojim istupima, ali i nakon loših iskustava s kojima si se suočio, što misliš, je li uopće moguće pomicati barijere u Bosni i Hercegovini i suočavati etnonacionalne narative sa onim na čemu su nastali? Pa unatoč to i vlastitom negativnom iskustvu i pogotovo mnogim drugim negativnim iskustvima drugih ljudi, ja sam opet u tom smislu optimističan da je to moguće i da to zapravo treba pokušavati. I ova cijela priča koja se veže uz moj život, sad kad gledam to unatrag posljednjih 5-6 godina, naravno kad se to sve skupa čovjeku dogodi, ponekad možda dođe i ta pomisao da naprosto odustane od svega toga. Međutim, ja mislim da bi to bilo pogrešno. Postoji uvijek drugi neki način na koji se može dalje djelovati i ako se nešto i vjeruje i ako se pri tome ima dovoljno istrpljenja i truda da se radi u tom, ja mislim da to može opet donijeti neke rezultate. Ja smatram da takvi neki pokušaji će barem kod nekog dijela ljudi naići na dobro, na odobravanje, da će se netko možda uhvatiti za neku misao, možda će netko shvatiti ponekad ozbiljnost neke kritike, ne znam, ili da će netko možda u nekim kompliciranim stvarima možda dobiti malo bolji uvid u neke analize i tako dalje. Mislim da to ima smisla i ja vjerujem da je to moguće, unatoč, kažem, jednoj vrlo lošoj atmosferi u svim našim društvima na ovim prostorima, postkomunističkim društvima i Hrvatska i Bosna i Hercegovina i Srbija. I to nam pokazuju ponekad nevjerojatni privatne inicijative ili inicijative malog broja ljudi kada se udružuju organizacije i od mladih pa do starijih, kako se mogu stvarno učiniti velike stvari. Ti si naravno ne samo vjernik, nego neko ko je aktivni pripadnik jedne od vjerskih zajednica, jedne od vodećih vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini. A svi znamo da su sveti tekstovi, ako ih možemo tako zvati, i tako ih zapravo se nominalno zovu, ne propovijedaju ni nasilje, ni gledanje, ni dijeljenje ljudi po nekakvim etničkim, vjerskim ili bilo kojim kriterijima i ništa slično. A znamo li, ili ako smo pročitali, ili ako smo čuli za knjigu Vjekoslava Perice, splitskog povjesničara, Balkanski idoli, koja je jedna sjajna studija o ulozi vjerskih zajednica u ratovima u bivšoj Jugoslaviji, u kojoj je on istaknuo da su zapravo jedine dvije, to vrlo argumentirano, da su jedine dvije zajednice koje su se aktivno i na punim moralnim kapacitetom opirale svom tom zlu, bile Derviši iz Prizrena, čini mi se, i Franjevci Bosne i Srebrene. Kako tumačiš, ili se slažeš s tom ocjenom, a drugo, kako tumačiš da je to tako ako se slažeš?
Pa mislim da ostaće samo na području ovo što se veže uz moju zajednicu Bosno-Srebrena. Ja mislim da su u tom vremenu 90. godina, nakon što su prethodno i većina bosanskih Franjevaca prilično nekritički podržali HDZ kao stranku u Bosni i Hercegovini i kao jednu, dakle, stranačku organizaciju koja je trebala voditi tadašnje Hrvate, da su vrlo brzo već, dakle, praktično i prije rata, početkom 90. shvatili da je to, da to neće biti dobro, da to neće voditi dobro. I onda je se pojavilo ljudi koji su javnim angažmanima javno o tome govorili, javno pisali, između ostalog i tad, u tadašnjem, dakle, svijetu riječi. I mislim da ta konstatacija od Vjekoslava Perce stoji za Bosnu-Srebrenu, makar je također, ja bih je malo i proširio, zato što je bilo doista, dakle, pojedinaca i u drugim, dakle, zajednicama vjerskim, da li je riječ i općenito katoličkoj crkvi, srpskoj pravoslavnoj ili islamskoj zajednici, jevrejskoj zajednici, židovskoj, bilo je, ali moglo bi se ovako kazati da je u tom vremenu nekako da su bosanski Franjevci, naravno i među njima, je bilo, dakle, tih razlika kao što ih ima i danas, ali mislim da su nekako, moglo bi se kazati, uspijevali da ipak taj jedan otpor pokažu prema jednoj politici koja ljude, narod koji oni vode, vodi u propast, da su znali se postaviti također u ratu u onim kritičnim situacijama gdje su se, dakle, našli unutar, u doslovnom smislu unutar rata. Mislim pogotovo da su jako dobro reagirali što se tiče socijalnog i karitativnog rada po mnogim, dakle, mjestima, čak i ondje gdje su bili posve u manjini, koristili su načine i veze i kontakte da bi svim, dakle, ljudima u tom vremenu pomagali. Ono što je došlo kasnije ili zapravo što se sada ponekad, dakle, događa sa Bosnom Srebrenom, što ja naravno izgovaram sa određenim razočarenjem i žalošću, da je taj silni simbolički kapital koji je postoji i iz povijesti, ali evo iz najbliže povijesti, se tako lako posljednjih godina, lako ga se posljednjih godina odriče i plašim se zapravo da je i unutar Bosne i Srebrene sve manje onih ljudi koji će nastaviti zapravo taj put, ono što u određenom smislu nekako bi trebalo i pripadati opisu biti te zajednice koja bi trebala, ne znam, pokazivati, ako se vratimo na početke Franje Asiškog i duh Franjeva, što trebalo bi pokazivati i otvorenost za druge i spremnost na dijalog, poštivanje razlika, odustajanje pogotovo od nasilja koje se spomenuo. Malo bi se na to još referirao. U svetim knjigama, nažalost, ima jako puno priče o nasilju. Ali u svim svetim knjigama, dakle, i to je ono zajedničko što baština i monoteističke religije i uopće svjetske religije, dakle, postoje također etički, dakle, postulati na kojima se izgrađuju te zajednice i stalno se o tome govori, dakle, govori se, dakle, odustajanje od nasilja, od mržnje, nešto što je zapravo svima zajedničko i onda je naprosto neshvatljivo ponekad kad se i ovdje kod nas, a nažalost to nije uopće rijedak slučaj, kada onda imate ljude koji u javnosti, koji vode vjerske zajednice i onda imate ljude koji u javnosti šire govor mržnje, ponekada govore vrlo ružno o drugima, pritom vrlo često i netočno govore o drugima, pogrešno interpretiraju svoje vlastite povijesti, pogrešno povijesti drugih ljudi i onda taj govor s jedne strane koji je pozitivan i koji negdje poziva te ljude na susretanje, lako od toga, lako to sve padne u vodu kad se s druge strane proizvode takvi, dakle, narativi. Jer ja stvarno mislim ovako, da uopće u svijetu, tako i kod nas, ne može biti mira ako se taj mir ne postigne i među religijama. To je misao od jednog vrhunskog katoličkog teologa Hansa Kinga. Neće ni ovdje. Mi, pazite, imamo Daytonski sporazum koji je zapravo jedna vrsta političkog svjetovnog mira sa mnogo svojih slabosti, dakle, pritom u mnogim svojim segmentima i nepravedan. I taj jedan mir koji postoji, koji je dobio svoje i pravne okvire i tako dalje, ali on je nedovoljan ukoliko se ne bude daleko više radilo s ljudima, dakle, i na pomirenju različitih
konfesija, religijskih zajednica i tek onda to može stvoriti preduvjete da počnu se stvarno i ljudi da dođe do mira međusobno među ljudima. To je, o tom treba jako oprezno govoriti, lako se odgovaraju te riječi. Nije lako oprostiti ponekada ni neke sitne uvrede, a pogotovo je teško kad ste sve izgubili, kad ste izgubili tako puno dragih ljudi, taj proces dugo traje. Ali mislim da religija, da vjera zapravo u sebi ima te potencijale baš iz tih, dakle, narativa, tih vjerskih zajednica, jer se sve one, evo, ostaćemo na području monoteističkih religija, židovstva, kršćanstva i islama. Dakle, utemeljujući događaj tih zajednica jesu, dakle, događaj koji dolazi iz sjećanja, oslobađanja od nepravdi, od izlaska, dakle, iz jedne teške situacije i iz toga što prati to, dakle, onda zahvala Bogu za ta dobročinstva. Tako, mislim, i danas bi se moralo u tim zajednicama daleko više govoriti upravo o tome, dakle, o tom oslobađajućem potencijalu vjere, o onome što je negdje utkano u temelje toga da se drugog čovjeka, eto, ako sam smijem i mogu teološki izraziti, da se stvarno u očima svakog čovjeka i na licu gledaju Božje oči i Božje lice, koje se ne smije onda ni povrijediti, koje se ne smije ni ožalostiti, ni rasplakati. Pa, nastavljajući se na to, mi evidentno živimo u jednom društvu u Bosni i Hercegovini koje je temeljito obilježeno novom vrstom klerikalizacije, odnosno sve većeg utjecaja, dominantnog utjecaja društvenog vodećih religijskih zajednica. I kad su već u toj poziciji, koja ja smatram da nije ni prirodna, ni pametna, ni dobra, ali to što ja smatram manje bitno, niti imam neki utjecaj, ali kad su već u takvoj poziciji, zašto onda ne postižu, a očito ne postižu, jer već više od 20 godina prošlo od rata, ova se društva nisu baš puno približila jedna drugima, zašto upravo na tragu toga što si govori ne postižu jednu vrstu približavanja? Nije li na kraju krajeva unutar svake monoteističke religije primarno ne biti sebičan i ne gledati sebe prvo nego nekoga drugog? Zašto onda te vjerske zajednice vodeći ovdje uvijek i prvo gledaju isključivo svoj narod, njegove patnje, pričaju o tome što je nama učinjeno pod navodnim znakovima, a nikada ono što bi trebalo biti poslanje vjerske zajednice da primarno pričaju o tome što smo mi učinili nekom drugom? A nažalost, ja također se slažem sa tom tezom da su naša društva jako klerikalizirana. Veliki sociolog Mirko Đorđević je o tome često pisao kad je riječ o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pa onda tamo na jednom mjestu kaže opravdan je taj strah od države Božje. Imamo to jako prisutno u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini imamo u trostrukom smislu to sve skupa. Dakle, jako puno religije u javnom prostoru, u društvenom prostoru, u političkom prostoru, u posljednje vrijeme počinje ulaziti u kulturu, u sport i posvuda. Toliko religije da to više ne možete naprosto podnijeti, dakle, ni netko koji je unutra. A zamislite sada nekoga ko je izvan toga svega, koliko je doista, to je zastrašujuće, pogotovo u vrijeme vjerskih blagdana ili, recimo, evo, budući da smo u Sarajevu, kada je vrijeme posta i to, onda vi imate gotovo jednu vrstu iftarizacije javnog prostora, javnih površina. Imate čak, dakle, to je, ja volim o svemu govoriti otvoreno i kritički, jednako se to događa naravno i kada su katolički i pravoslavni blagdan. Vi naprosto kroz to vrijeme, dakle, dnevni listovi se pretvaraju u gotovo u nekakve katehetske priručnike, u katekizme. Imate sve silne te najave preko televizije. Naravno da ja nisam za to, religija ima mjesta u javnosti, mora imati naprosto u javnosti mjesta, moraju imati i religijske običaje i manifestacije, ali jedna takva vrsta religije, mislim da nije dobra ni za religiju, gledano iz te perspektive, ali ne čini dobro ni društvu. E sad, mislim da od toga religijske zajednice, generalno gledano, njihovi vođe neće odustati od sadašnjeg trenutnog povlaštenog položaja, zato što on donosi i mnoge koristi. 90. godina ta sprega sa nacionalnim strankama i sa politikom uvela je te religijske zajednice u obrazovanje, u školstvo,
preko toga također dobilo dosta tih koristi različitih i osobnih. Mnogi su ljudi zaposleni. Postigli su se određeni ugovori također koji postoje sa različitim zajednicama. To će jako teško ići u budućnosti. Dakle, teško će religijske zajednice same odustajati od toga. Neće se ni od, iz političkog sektora, ni od nacionalnih stranaka nikada na tome inzistirati, jer to dvoje savršeno funkcionira. I onda ostaje, naravno da se vrati na početak tvoga pitanja, ostaje ta žal i to da je naprosto 25 godina, 30 godina prošlo od zastrašujućeg rata i to i da su generalno, kažem opet, vjerske zajednice propustile priliku da daleko više učine upravo na tom nekom području. Ja mislim da bi vjerske zajednice i ovdje na našim prostorima, općenito u svijetu, trebale preuzimati u javnom prostoru, u društvenom, u društvu, u javnosti, dakle, funkciju korektiva, da reagiraju kritički i proročki ondje gdje se događaju nepravde i funkciju inspirativa, da potiču dobre inicijative i akcije u određenoj društvenoj zajednici u kojoj djeluju.